primamljivi i slasni. To su pitomi kesteni iz Oprtlja. Ove godine doduše ima nešto manje i kasnije su se počeli brati. Još ne padaju dole, vjerovatno možda nije još zima kako treba. I ono što padne, životinje pojedu. Na ovoj fešti nije nedostajalo. Pripremljene su 2 tone ovoga jesenskog šumskog ploda. Ja sam iz Slovenije, vidio sam to na kompjuteru i jako lijepo, jako prijatno. Jako lijepo organizirano, organizacija je super, tako da uživamo. Uživalo je nekoliko tisuća posjetitelja u domaćoj atmosferi. Glazba i kesteni na svakome koraku. Oprtaljske su i domaćice pekle, kuhale, umiješale u slastice. Torte, krostate, pite i to. Svega pomalo. Rolade i to je to. Zna se da odlično pašu uz mlado vino, no ovdje su se mogle sljubljivati s kraft pivom. Ja bih preporučio neki lager, crni, svijetli, evo, sigurno funkcionira. Funkcionira i ova manifestacija. Kesten se promovira i prodaje. Na ovaj način, ovom manifestacijom, produžavamo turističku sezonu, stvaramo novi turistički sadržaj i promoviramo unutrašnje mjesto. I jedan specifičan način života koji je od malena vezan uz prirodu. Stolka,